Nakon što je jučer humanitarna organizacija Merhamet u nadi da će i ostale humanitarne organizacije učiniti isto, dodijelila osnovna higijenska sredstva potrebna za normalan civilizovan život unesrećenim migrantima smještenim u izbjegličkom centru Salakovac, ovaj čin spomenutim migrantima vratio je nadu u bolje sutra. Ovdje sam 6 dana. Moj život je veoma težak. Živio sam kao u džungli 3 mjeseca među ljudima. Kada smo stigli u Bosnu i Hercegovinu, ubrzo smo dobili zaštitni dokument i to jako cijenim. Sve je pažljivo i dobro organizovano. Dobili smo hranu, odjeću i obuću. Zahvaljujući pozitivnom dosadašnjem iskustvu u našoj zemlji, Kadem Husein ističe da bi rado svoj život nastavio upravo u Bosni i Hercegovini. Ova je zemlja predivna i ljudi su jako ljubazni. U centru je sve dobro organizovano, ljudi su dobri prema nama, hrana je dobra. Dobili smo odjeću i obuću. Želim živjeti u Bosni i Hercegovini. Prema riječima direktora centra Edina Denje, u spomenutom izbjegličkom centru trenutno boravi 210 migranata, među kojima se nalazi i 40 djece. Svi imaju znači zaštitni papir koji im je izdalo odjel za strance i koji vrijedi 15 dana. U tome roku bi oni trebali da podnesu zahtjev za azil da bi mogli dalje da borave. Podsjećanja radi, migranti su prošlog petka iz improviziranog šatorskog naselja u centru Sarajeva premješteni u izbjeglički centar Salakovac kod Mostara, gdje im je pruženo utočište.